Bog svima, dobrodošli u Irenas Kro Cafe. U ovom videu idemo vidjeti nekoliko rečenica s oblikom budem i kako ga koristiti u rečenici. Kao i do sada, više objašnjenja i lista riječi vas čeka na mom Patreon profilu. Link je u opisu videa dolje. Patronima veliko hvala na podršci. Pa idemo vidjeti nekoliko rečenica. Prve dvije su vezane više uz svakodnevicu. Ako budem imala vremena danas, ići ću na sat pilatesa. Dakle, ženski oblik ako budem imala, muški oblik ako budem imao vremena, dovršite rečenicu za sebe. Ako budem išla u grad, otići ću na tržnicu. Ponovno, ako budem išla za žene, ako budem išao, dovršite rečenicu za sebe. Idemo vidjeti dvije rečenice za malo dalju budućnost. Ako budem imala novaca, posjetit ću Čile. Ponovno, imala za žene, imao za muškarce. Što ćete vi napraviti ako budete imali više novaca? I zadnja rečenica. Ako budem išla u Hrvatsku ovu godinu, ići ću u Split za Badnjak. Ako budem išla za muškarce, ako budem išao. Pokušajte dovršiti ove rečenice za sebe. Ako trebate više pomoći, provjerite svakako našu Patreon zajednicu. Hvala vam svima na gledanju i vidimo se uskoro. Ćao, čao, lijepi pozdrav!